Aj, prejako. Pogledajte me na što liči. Ne? Uglavnom vlak je stao u Čoum i uskoro bi trebao krenuti. Kratko se zadržava ovdje, valjda čekiraju da je sve ok. I još se vozimo sljedećih 14, nešto malo manje od 14 sati. Upravo završava sunset i vozit ćemo se cijelu noć kroz Saharu. Temperatura lagano pada, tako da ćemo morati obući neku toplu odjeću. Kako se veselim noći ne mogu vam opisati, zato što ćemo vidjeti nebo bi trebalo biti spektakularno jer nigdje neće biti svjetla. Imat ćemo priliku gledati gore u nebo. Tisuće i tisuće zvijezda će biti na nebu i mislim da će ovo biti jedno od najboljih iskustva u mom životu. Također ono što još želim reći je da